Zajednica obitelji Župe Svetog Jeronima u Zagrebu organizirala je proslavu Dana očeva u sklopu svetkovine Svetoga Josipa, istinskog uzora svim očevima. Pokušali smo nekako očevima osvijestiti važnost uloge oca u obitelji i nekako ih potaknuti da se više trude u svojoj očinskoj ulozi, nekako ih ohrabriti možda u vrijeme kada su majke dosta preuzele glavnu riječ u obitelji. Proslava je uključivala predavanje Don Damira Stojića o ulozi oca u obitelji i liturgijsko slavlje koje je predslavio. Otac i muž je onaj koji bi trebao predvoditi molitvu u obitelj, koji bi trebao biti inicijator. Ili možda najljepše rečeno, svaki zemaljski otac bi trebao upoznati svoju djecu sa nebeskim ocem. Isto tako, svaki otac trebao bi se truditi svojim postupcima biti što sličniji milosrdnom nebeskom ocu, jer smo kao ljudi od malih nogu skloni Boga gledati kroz prizmu zemaljskog oca koji nikako nije idealan. Mnogi ljudi misle da je Bog kao otac jer gleda Boga kroz svog zemaljskog oca, pa je kao Bog kao otac. Međutim, to je krivo. Bog jest otac. Par excellence, on jest otac. A zemaljski otac bi trebao biti slika nebeskog oca. Koja je to odgovornost? Bilo bi dobro da se kod razmatranja te odgovornosti očevi ugledaju na Svetog Josipa, koji ih uči važnim lekcijama. Hranitelj kruha života Isusa Krista, našeg spasitelja, bio je hrabar i odlučan, ali je imao i strahopoštovanje prema nebeskom ocu i njegovim zapovjedima. Bio je šutljiv i ponizan. U evanđelju nema zabilježene niti jedne njegove riječi. Njegova šutnja ipak ne znači pasivnost, nego prihvaćanje Boga. Nekako mnogi crkveni oci to iščitavaju kao njegova potpuna podložnost Bogu, i poslušnost Bogu i tako. Da, nama je muškarcima teško biti poslušni, jel? Tako da, evo, poslušnost Bogu ocu i da svaki muškarac i muž zna da je sin svog nebeskog oca. I on je nekako ideal u tome. Očinstvo je mnogima donijelo ispunjenje i pokazalo koja je zapravo svrha života. Meni je donio to jednu dubinu smisla života, znači da imam nekog za koga se brinem, kome nadam se predajem nešto dobro, pokušam ih nekako učiti jeli, vrijednostima poštenja, nekog miroljubivosti, skromnosti, umjerenosti. Ja moram sa tatom se igrat. Pa se volim igrati s njim vani, pa volim s njim ići u dućan. Igrati košarku. I još? Igrati nogomet. Jedan moj šogor je rekao, znao sam da će mi promijeniti život, ali nisam znao da će toliko. Upravo to se dogodilo i meni. Nisam znao da dijete može toliko promijeniti život, a pogotovo nama očevima. Nama koji smo tehničari, završili razne struke, boravili od jutra do sutra na poslu, ali opet niste mogli iščekati da dođete doma. Ostanete jednostavno bolji čovjek. Lijepo mi je provoditi vrijeme slobodno sa svojom djecom i želio bi svim očevima da provodi što više slobodnog vremena i općenito vremena sa svojom djecom. Biti otac velika je zadaća koju je teško riječima izraziti. Uloga je to u kojoj se očevi moraju usavršavati cijeli život.